Maika Mariko se plela, angele moi, jablane moi. Gorjani, tipično slavonsko selo. Predvečer, kad se završe dnevni poslovi, Evica dolazi Katici. Već godinama zajedno sjede za đerđama. Vezu zlatan vez. Nitima vežu povijest svoga kraja i običaja. Ručni rad se mora najprije voliti. Jer ako ne voliš, ne možeš si naći vremena. Ako ga voliš, onda sve slobodno vrijeme provedeš kraj ručnog rada. Evo, kažem vam, ovaj komadić, manje 2 uboda, 100 uboda ima. Evo ovaj komadić. Veze se u 2 boje, žutom i bijelom zlatu. Najčešći je postupak iglom preko motiva iscrtanih na papiru. Tako najbolje dolazi do izražaja ljepota zlatne niti. Oduvijek je zlatovez bio znak prestiža neke obitelji. Njime su se kitile i ženske i muške nošnje za najsvečanije prigode. Djevojačke imaju kape, zovu ih ljelje, to znači kraljice. Ovako odjevene, žene se tako doista i doimaju. Danas na selu, zlatovez se nekad izrađivao na dvorovima, u crkvama i plemičkim palačama. U Slavoniji se pojavio polovicom 19. stoljeća. Do Drugog svjetskog rata svaka je djevojka vezla svoju nošnju, onako kako ju je naučila baka. U mojoj ulici gdje sam ja odrasla, tamo je bila jedna baka koja je radila. Marija Gregić se zvala. I ja sam kao curica išla jako puno kod nje i onda to mene interesiralo. Ja sam znala stati za nje, ne znam ni koliko dugo i gledala kako ona to radi, tako da sam ja to od nje naučila. Zlatovez ne krasi samo nošnje. Već niz godina vještina veza zlatnim koncem uči se i u obrtničkoj školi Antuna Horvata u susjednom gradu Đakovu, kao izborni predmet. Polaznice svake godine održavaju izložbe i revije vlastitih kreacija. Tradicija na nov način. Ne samo ljepota veza, nego i mladenačko veselje i zabava za cijelo selo. To je izvorni smisao slavonskih narodnih običaja. Vremena se mijenjaju, a ljelje su u Gorjanima još uvijek kraljice.